Gradonačelnik Mato Franković za Dubrovačku televiziju otkrio nezadovoljstvo radom javne ustanove Rezervat Lokrum. Sumnjiva isplata prekovremenih sati svim zaposlenicima. Prvom zboru građana mjesnog odbora Zaton odazvalo se njih 70-ak. Svojim prijedlozima doprinijeli izmjenama dosadašnjih planova. U Malom Zatonu rivom će se promet odvijati u jednom smjeru, a u Velikom će se jednim dijelom zabraniti prometovanje kombijima i dostavnim vozilima. U listopadu mjesecu svjesnosti o raku dojke, Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije organizirao javno zdravstvenu akciju koju je podržao velik broj Dubrovkinja i Dubrovčana. Odaslana je poruka preventivnim pregledima do kvalitetnijeg života. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Nezadovoljni smo načinom rada javne ustanove Rezervat Lokrum. Otvoreno je za Dubrovačku televiziju izjavio dubrovački gradonačelnik Mato Franković. Istaknuo je pritom kako je nelogična isplata prekovremenih sati svim djelatnicima, no dodaje kako će se o svemu razgovarati s ravnateljem spomenute ustanove Ivicom Grilecom. Aktualni ravnatelj javne ustanove Rezervat Lokrum na to je mjesto imenovan u travnju prošle godine. Prije toga bio je zaposlenik županije, brinuo je o zaštićenim dijelovima prirode. Nepunih godinu dana od dolaska na čelno mjesto Lokruma u medijima se špekuliralo o pobuni tamošnjih zaposlenika, a optuživalo ga se da zapošljava bez natječaja i povećava plaće bez osnove. Bila je to posljedica sistematizacije koju je Grilec po dolasku na tu dužnost proveo. Iako se činilo da je sve ostalo na špekulacijama, čini se kako je to u gradskoj upravi ipak pobunilo sumnju da na Lokrumu nešto nije kako treba. Ja sam o situaciji na Lokrumu već razgovarao sa ravnateljem, tražio sam brojna poboljšanja. Ovaj ravnatelj je neke stvari dobre i napravio na Lokrumu. Znamo da je konačno očišćen benediktinski samostan od one hrpe smeća koja je tamo bila. Do kraja se dovodi pitanje cijele kadrovske situacije na Lokrumu po pitanju nove sistematizacije i slično. Ali što će nam sistematizacija, što će nam bilo što ako se svaki mjesec nagrađuju apsolutno svi. Navodno je u cijeloj situaciji sporno to što su prekovremeni sati postali pravilo, a ne iznimka. Postojalo je u prošlosti određena praksa tih prekovremenih sati i problema kad su dolazili i one nedozvoljene limite i slično. To je bilo više zbog loših vremenskih uvjeta. Kada bi posada pošla na Lokrum pa se po dva dana ne bi mogla vratiti s Lokruma, onda su ti ljudi praktički bili tamo zarobljeni i onda im se vodili su im se prekovremeni sati. Traži se naravno i pronašao se način za zakonski i taj dio regulira kako ne bi bili više u problemu. Ali većina tih prekovremenih sati je, kad gledate stvarno situaciju, uistinu bila opravdana, jer kao što sam rekao, kad zapuše jugo, 2 do 3 dana su zarobljeni na Lokrumu i ne mogu ići s Lokrumu. Gradska uprava nije izravno nadležna javnoj ustanovi Rezervat Lokrum, jer ravnatelja je imenovalo gradsko vijeće, pa ga to isto tijelo jedino može od te funkcije razriješiti. Ipak cijela situacija dodatno će se istražiti, a ravnatelju će se dati prilika da iznese svoju stranu priče. Za idući tjedan smo sazvali jedan sastanak upravnog vijeća Lokruma, također i ravnatelja, da nam objasne što se ovo dogodilo, jer je nevjerojatna situacija da su apsolutno svi nagrađeni, pa i oni koji su hranili magarca. Franković je, kaže, nezadovoljan čistoćom i održavanjem zelenila te manjkom sadržaja na otoku, no ističe kako financijskih problema na Lokrumu nema. Siguran je da revizija u poslovnim knjigama ne bi našla nepravilnosti, no dodaje kako se od ravnatelja očekuje puno više, čime se dalo naslutiti kako bi Grilecov mandat na čelu Lokruma mogao završiti ranije od planiranog. Još na prošlim lokalnim izborima pokazalo se kako popularnost SDP-a u Dubrovniku i nije na zavidnoj razini. Ipak, kako je istaknuo predsjednik ove stranke Davor Bernardić, na dubrovačku podružnicu u kampanji za predsjednika države itekako će se računati. 17. lipnja Zoran Milanović službeno je objavio kako kreće u utrku za predsjednika države i to pod sloganom predsjednik s karakterom. SDP u njegovu pobjedu čini se itekako uvjeren. Nižu se potpore drugih stranaka, a krenulo se s organiziranjem i na lokalnim razinama. Ono što je jasno je da su ovi izbori personalizirani. Zoran Milanović je najbolji kandidat. Vjerujem svakog dana sve više i potpuno sam siguran da će ostvariti pobjedu. Naravno, za njegovu pobjedu je potrebna potpora
svih građana i građanki koji ne žele Hrvatsku, koja je opterećena korupcijom, koji ne mogu više gledati ovu nepravdu, koji su jednostavno svjesni da se u Hrvatskoj može i mora živjeti bolje. Bernardić najavio je itekako računa i na krajnji u Hrvatske, posebno dubrovački ogranak stranke. Pa apsolutno računamo maksimalno i na Jadrana Barača i na cijeli njegov tim ovdje i u predsjedničkim izborima. Predsjednički izbori su vrlo važni za Hrvatsku zbog toga što ljudi zapravo osjećaju u Hrvatskoj veliku nepravdu. S jedne strane imamo nikad veću korupciju, kriminal, nepravdu koja se preljeva na sve sfere našeg društva. Ljudi su izgubili povjerenje i u DORH, i u pravosuđe, u vladu, u potpunosti. Sjetite se da je ovo ljeto pola vlade moralo otići zbog teške sumnje na korupciju i ljudi su izgubili povjerenje i u funkciju predsjednika Republike Hrvatske. Dubrovački gradski odbor SDP-a broji nešto manje od 300 članova, na čelu s mladim Jadranom Baračem u kojeg su se polagale, ili se još uvijek polažu, nade za vraćanje starog sjaja stranci u Dubrovniku. A sad u ovom momentu brojimo oko 280 članova. Naravno, nisu svi aktivni, neki su neaktivni, ali ovi ljudi s kojim mi računamo, mi ćemo napraviti jednu kvalitetnu kampanju i ostvarit ćemo odličan rezultat u Dubrovniku, kao što smo ga ostvarili i za europarlamentarne izbore. HDZ osim na nacionalnoj vlast drži i na županijskoj te gradskoj razini u Dubrovniku. Kampanja se realno vodi svakodnevno, bila ona za lokalne, parlamentarne ili predsjedničke izbore, a upravo su ovi zadnji vremenski najbliži bili tema sastanka sjednice predsjedništva županijske organizacije SDP-a održane 27. rujna u Stonu. Županija je malo složenija u smislu predizbornih natjecanja. Tu će se trebati ipak malo napraviti jedna šira koalicija da bi se ugrozila ova sadašnja garnitura. Jer kao što znamo, tradicionalno HDZ je ipak jak u županiji, ali jednim pravim dogovorom, jednom kampanjom se to može isto pobijediti. Cilj kampanje i SDP-ove pobjede, ističe čelnik stranke, vratiti ljudima povjerenje u institucije. Prvo u funkciju predsjednika, a onda u vladu u potpunosti, odnosno u politiku u potpunosti. To možemo samo tako da osiguramo promjene. I Zoran Milanović je kandidat za kojeg sam potpuno uvjeren da će pobijediti na sljedećim predsjedničkim izborima i vratiti funkciji predsjednika jedno dostojanstvo i integritet kojeg je, nažalost, ta funkcija izgubila u zadnjem mandatu Kolinde Grabar-Kitarović. Inače, politički gledano, isticanje Milanovića kao SDP-ovog kandidata za predsjednika za Bernardića bi mogao biti jako dobar potez, jer ukoliko izgubi na izborima, izgubio je Milanović, no ukoliko pobjedi, pobjeda će se u velikom dijelu pripisati Bernardiću i njegovom SDP-u. U Zatonu je sinoć održan prvi zbor građana organiziran kako bi svi mještani imali priliku ukazati na sve probleme tog kraja, dati svoje prijedloge, ali i bolje se upoznati s aktivnim projektima. Prema njihovim riječima, nezadovoljni su što se u Zaton dugo nije ulagalo, dok predsjednik tog mjesnog odbora uz podršku gradonačelnika tvrdi kako su veće promjene tek pred njima. Zbor građana organizirao je mjesni odbor, a uz predsjednika prisutni su bili i dubrovački gradonačelnik kao i pročelnici koji su građanima odgovarali na pitanje o projektima. Promjena je ovo pristupa mjesnog odbora koji se u proteklom razdoblju suočio s prosvjedom građana oko uređenja tamošnje rive i postavljanja stupića, a prije toga i oko zemljišta koje je ministarstvo namjeravalo prodati privatniku, a potom ipak darovalo gradu. Zbor su, kažu, organizirali jer je o pojedinim projektima potrebno mišljenje šire javnosti. To je, znači, režim prometovanja kroz Zaton veliki, novi režim prometovanja kroz mali Zaton i držimo da je bitna jedna predrasprava o uvjetima za donošenje urbanističkog plana uređenja Zatona. Stvara se određena fama o tome, pa je bitno da danas pročelnica reče par stvari bez kojih se sigurno neće krenuti u nikakvo donošenje urbanističkog plana. Dvije od tri točke o kojima se na zboru raspravljalo ticale su se prometa. To je živi gorući promet, problem u Zatonu. Jednim dijelom je na državnoj cesti, jednim dijelom je na lokalnoj cesti. Jednostavno preveliki kapacitet, odnosno broj vozila na prometnice koje to više ne mogu izdržati. Nadamo se ovaj Zaton veliki da će evo za mjesec dana Hrvatske ceste počinju sa trećom prometnom trakom. To je recimo crna točka na našim prometnicama. Prijedlog mjesnog odbora da obala Stjepana Radića u Malom Zatonu jednim dijelom postane jednosmjeran mještani su na zboru većinom glasova prihvatili. Pulizević je najavio kako uskoro kreće izgradnja nogostupa i uređenje pješačkih prijelaza i autobusnih ugibališta od Štikovice do Velikog Zatona.
Na zboru građana bio je i dubrovački gradonačelnik koji je još jednom pohvalio rad mjesnog odbora Zaton, ali i građane koji su održali prvi zbor u posljednjih nekoliko godina. Sigurno je dobro danas čuti od strane mještana Zatona što, kako i na koji način razmišljaju o više tema, od prometa do prostornog planiranja na području Zatona. Puno je naravno i problema u Zatonu. Vjerujem da naši sugrađani prepoznaju sve ono što smo napravili u posljednjih dvije godine u Zatonu. Je li to dovoljno ili nije, uvijek će naravno ljudi reći da može i treba i više, i slažem se, ali naravno nakon 8 godina zapostavljanja grada Dubrovnika, svih gradskih kotareva i mjesnih odbora, potrebno je bilo uhvatiti ritam. Ja mislim da smo ga sada već uhvatili. Na zboru građana okupilo se 70-ak ljudi koji su aktivno sudjelovali u raspravi, a svojim intervencijama izmijenili su odluku o novom režimu prometovanja u Velikom Zatonu, te se složili kako bi se dostavnim vozilima i kombijima trebalo zabraniti prometovanje od kružnog toka do rive. Kako bi to postalo pravilo, na gradu je da donese odluku, ukoliko je to u skladu sa zakonom. Listopad je mjesec borbe protiv raka dojke, nemilosrdne ali stvarne svakodnevice za milijune oboljelih žena. Danas je Stradun bio ružičast, a sve s jednim ciljem, kako bi se na globalnoj razini pokušalo povećati svijest o ovoj zločudnoj bolesti i podsjetiti i žene, ali i muškarce o važnosti ranog otkrivanja i prevencije. Činjenica da od ukupnog broja na godišnjoj razini oboljelih od raznih oblika raka, upravo rak dojke zauzima 26% ili 1/4, svjedoči o važnosti prevencije. Još uvijek je stopa smrtnosti iznimno visoka, stoga je izrazito bitno da naše sugrađanke, ali ne samo sugrađanke, vidimo da je sve češće i pojavnost raka dojke i kod muškaraca, da zapravo rade preventivne preglede, da se čim prije uključuju u takve programe, a gradu Dubrovniku iznimne važnosti. To u ostalom i financiramo programe Lige za borbu protiv raka i druge programe koje udruga vodi zajedno sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo. Upravo s ovakvim javnim nastupima širi se svijest o važnosti ranog otkrivanja raka dojke. Svako rano otkrivanje znači bolje preživljavanje i to je u postotku od 95 do 98%. To znači bolje liječenje, bolju kvalitetu života i oboljele žene i njene obitelji i cijelog društva. Dijagnosticiranje raka dojke u početnom stadiju jamči izlječenje kod velikog broja žena, a jako je važno znati kada početi s kontrolnim pregledima. Kada je riječ o mlađim ženama, one već od 25. godine mogu raditi ultrazvučni pregled koji je namijenjen za njih i klinički pregled, znači pregled liječnika. Kad se dođu u 40. godini se radi jedna bazična mamografija i zatim svake druge godine je bazična mamografija, a ultrazvučni pregled uvijek. Mamografija je još uvijek jedan zlatni standard u ranom otkrivanju s obzirom na koristi i štetnosti koji daje i primjenjuje se u tom ranom otkrivanju u nacionalnim programima svugdje u svijetu. Posljednjih nekoliko godina zabilježeno je 69 od 74 oboljelih u našoj županiji, što je nešto manje u odnosu na prije desetak godina, te je upravo stoga jako važno bolest otkriti ranije. Cilj ovog programa je smanjiti mortalitet, dakle od karcinoma dojke za 25%, povećati kvalitetu života kod pacijenata koji su obolili od karcinoma dojke, ali isto tako znači i otkriti, nažalost, taj karcinom dojke ako se dogodi da je u najranijoj fazi, čime će se znači ubrzati, dakle, liječenje i na kraju produljiti sam život pacijentice. Program se provodi već 13 godina, a ovo je njegov šesti ciklus u kojem sudjeluju i radiolozi iz Opće bolnice Dubrovnik, koji očitavaju svaki nalaz. On se klasificira prema jednoj klasifikaciji koja se zove Bajrac klasifikacija. Upravo temeljem te klasifikacije se postavlja određeni rizik za karcinom dojke i tada pacijentica ostaje ili u kontroli ili se znači poduzima daljnja druga dijagnostika i sama detekcija bolesti. Javno zdravstvenu akciju podržale su i članice udruge Vita iz Ploča, koja je osnovana prije 21 godinu i broji 25 članova, te je jedina pri županiji koja surađuje sa Zavodom za javno zdravstvo. Već 10 godina educiramo stanovništvo na nivou cijele županije. Znači od Ploča
Metković, Dubrovnik, Korčula, Lastovo, svudi smo bili. Listopad je tek jedan mjesec u godini i posvećen je podizanju svijesti o raku dojke. No jako je važno da svatko od nas vodi računa o svom zdravlju i na taj način ne ograniči mogućnost za bolji i kvalitetniji život. Ružičasto je u ovom slučaju najbolja boja za listopad. U Hrvatskoj gospodarskoj komori vole istaknuti kako je naš turizam najbolji model, to jest najbolji kanal plasmana hrvatskih proizvoda. Svi bi mi trebali imati svijest i nuditi hrvatske proizvode, izjavila je Nikolina Trojić, jer na taj način novci ostaju i stvara se dodana vrijednost. Svjedoci smo jako puno kvalitetnih sadržaja, jako puno kvalitetne proizvodnje, gastro, eno i ostale suvenirske proizvodnje na području naše županije. Sve to moramo aktivirati u turizmu na neki način. Moramo imati sami prvi svijest da imamo dobar dizajn, dobre dizajnere, da imamo dobar namještaj. Zapravo i gost to traži. Gost bi volio biti u onom apartmanu ili onom hotelu, u onom smještaju koji je lokalni, koji je autentičan, da je to naša maslina, da je ta komoda zapravo dubrovačke masline, da je ta hrana koju jede naša lokalna autentična. Mislim da je to zapravo sada trend u turističkom svijetu i mi moramo anticipirati te trendove i na neki način uključiti u našu ponudu i evo, onda možemo pričati zapravo o dodanoj vrijednosti, o aktiviranju proizvodnje. Možda samo kratko, imate li povratne informacije, dakle izvorno hrvatsko, naše, dubrovačko, je li to prepoznato već? Pa od turista svakako jes, vidimo i po ovim anketama, vidimo i po njihovim zapravo traženjima, da oni traže ono što je lokalno i to je općenito trend sada u turističkom dijelu, da svi traže okuse, mirise, kraja koji su došli ponijeti, sa sobom okusiti, to je kompletan doživljaj destinacije. Dakle, tržište to traži, mi to moramo prepoznati, mi to moramo ponuditi na kvalitetan način. Rekla bih da sve više turističkih djelatnika u tom dijelu se kreće, naravno i mi kao institucije moramo poduprijeti takav način, jer naravno da nije lako proizvoditi, prodati u turizmu možemo sve, ali ipak za sukat rukave i nešto stvoriti novu vrijednost treba puno više truda i rada. U emisiji Kulturni razgovor Dubrovačke televizije gostovala je Alice Marić, blogerica, influencerica te vlasnica i urednica portala Čitaj knjigu koji prati pola milijuna ljudi. Svoju strast prema knjigama Alice Marić je pretočila u poduzetništvo, a o knjiškom svijetu i knjigama voli reći da su energija koju treba prepoznati. Ja nekako biram knjige po intuiciji. Mene knjiga kada ono potpuno me zaokupi, kad u meni probudi neke osjećaje i tjera me na promjenu. Kad ja nakon čitanja knjige želim nešto napravi drugačije nego do tada. Znači, to može biti neki roman, to može biti, da ne kažem, obično su to autobiografije, biografije, memoari, pogotovo ovakve knjižice za osobni razvoj gdje ti daje neke upute za život, neko tuđe iskustvo. Ne možete vi imate taj svoj jedan život i kako ćete vi sad živjeti 3000, 5000, 10000 tuđih života? Kroz knjige ih možete živjeti, možete ući u svijet drugih ljudi, možete bolje razumjeti druge ljude, možete imati više tolerancije, više razumijevanja, mira. Vidite da i drugi ljudi pate, da niste samo vi ti koji imate problem. Znači, to su sve stvari koje vas malo spuštaju na zemlju. Knjige vas uče poniznosti. Znači, uvijek je nekome puno lošije bilo nego što je vama. Mi uvijek svi mislimo, mi sad živimo u najgorem vremenu, uvijek je bolje bilo prije ili će bolje biti poslije. Ali ne, mi živimo sada i nemamo vremena. To je naš život. Ovaj, sada, tu, šta imamo čekat? Šta se imamo osvrtat natrag, a bome ne možemo ni ubrzat naprijed. Turistička zajednica grada Dubrovnika i ove godine organizira Good Food Festival koji počinje u ponedjeljak. Kao i svake godine, program je obogatila i udruga Deša koja je pripremila 4 radionice tradicionalnih jela i slastica. Više informacija u kratkom bloku vijesti. Dubrovnik je ponovno hrvatski turistički rekorder. 4 milijuna noćenja ostvario je čak 17 dana ranije nego prošle godine. Prema sustavu za prijavu i odjavu turista e-vizitor, ne uključujući podatke za nautiku, u Dubrovniku je od 1. siječnja do 11. listopada 2019. boravilo 12% više turista nego u istom razdoblju lani, a ostvareno je 5% više noćenja nego 2018. Od početka godine u Dubrovniku je najviše bilo gostiju iz Ujedinjenog Kraljevstva, SAD-a, a zatim slijede gosti iz Njemačke, Francuske, Španjolske, Australije, Irske, Hrvatske, Italije i Kanade.
Više od 8,2 milijuna putnika prošlo je ukupno kroz hrvatske zračne luke od početka ove godine do kraja kolovoza, što je porast od 8,6% u odnosu na isto lanjsko razdoblje, pokazuju objavljeni podaci Državnog zavoda za statistiku. Po prometu putnika u kolovozu s njih skoro 670 tisuća ističe se zračna luka Split. Slijedi zračna luka Dubrovnik s više od 522 tisuća putnika, koja je time i u plusu od 9,2% u odnosu na kolovoz 2018. Grad Dubrovnik u suradnji s Upravnim odjelom za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša i Upravnim odjelom za komunalne djelatnosti i mjesnu samoupravu te s trgovačkim društvom Vrtlar uključio se u građansku inicijativu Dani kolektivne sadnje drveća, kojom se planira organizirana sadnja drveća od 25. do 27. listopada. U suradnji sa županijskom koordinatoricom građanske inicijative Romanom Tomić, grad Dubrovnik će donirati preko 200 sadnica stabala kako bi doprinijeli ozelenjivanju naše životne sredine i time istaknuli važnost drveća, osobito u urbanim predjelima. Turistička zajednica grada Dubrovnika i ove godine organizira Good Food Festival, gastronomsku poslasticu za sve ljubitelje dobre hrane, koja će se odvijati od 14. do 20. listopada i obuhvaćati brojne događaje. Ovogodišnje 6. izdanje festivala sadrži raznoliku ponudu ukusne hrane i najboljih vina. Festival ove godine uključuje ukupno 18 radionica. Program je obogatila i udruga Deša, koja je pripremila 4 radionice tradicionalnih jela i slastica. Izdvojimo kako će se u svrhu predstavljanja bogate hrvatske gastronomije na ovogodišnjem festivalu prezentirati tradicionalne blatske slastice i lumblije. Uz predstavljanje knjige Blajska trpeza, na ovom događaju u Hrvatskoj matici seljenika u utorak 15. listopada ujedno će se i najaviti 8. dani blatske lumblije, na kojima će se uz tradicionalne blatske slastice predstaviti i slastice otoka Korčule. Ulaz na sve radionice je besplatan uz obaveznu rezervaciju. Sutra od 18 sati ne propustite pogledati emisiju Tjednik, koja donosi pregled najvažnijih događanja koja su se dogodila u tjednu za nama. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Vrijeme je za sportske minute. U dvorani osnovne škole Mokošica malonogometaši Omble igraju premijernu utakmicu pred svojim navijačima u drugoj hrvatskoj malonogometnoj ligi. Tamo se nalazi i Davor Lopin, koji će nam iz prve ruke reći kakav je rezultat i je li Ombla stigla i do svoje druge pobjede. Lijepi pozdrav, Pasko, tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije ovdje iz dvorane osnovne škole Mokošica. Ombla je na korak do druge ovosezonske pobjede, na korak do prve pobjede pred svojim navijačima. Ovdje moram priznati da je u dvorani osnovne škole Mokošica oko 100 navijača. Ombla nakon 20, odnosno 35 minuta igre vodi 1-0 pogotkom iz 22. minute Tonija Draškovića. Evo sa mnom je ovdje Tomi Saltarić, član malonogometnog kluba Ombla i bivši vratar. Tomi, jedna vrlo neizvjesna, atraktivna utakmica za sve gledatelje ovdje u Mokošici, ali i za služeno vodstvo Omble. Pa da, jedna prava utakmica, tvrda, samo jedan pogodak u 35 minuta, znači to govori o kako su obje ekipe tvrde, kako se igra dobar futsal i mislim da evo, uz još malo sreće i 3,5 minute i da će biti 6 bodova na našem kontu i mislim da je to najvažnije u ovom trenutku za jednu ekipu koja nakon 12 godina igranja županijskog ranga dolazi u drugi razred hrvatskog futsala i evo 6 bodova, znači otvaranje i snova. Moramo priznati, stvarno ovdje u Mokošici nema baš sportskih događaja, ali evo ovdje vidimo 100 navijača na drugoj ligi, što znači sigurno uspjeh malonogometaša Omble ovdje u Mokošici. Pa sigurno, za jedan mali gradić od 15 tisuća ljudi svako sportsko događanje je potrebno po suho zlato, tako i futsal, evo odbojka je tu i nadam se da će u dogledno vrijeme još koji sport doći ovdje i da će ljudima što više sadržaja. Moram istaknuti, poštovani gledatelje, da je Tomi Saltarić bio i bivši vratar Skvera, Frendija i Gladiusa. Tomi, evo, Skver također večeras pred svojim navijačima igra premijeru protiv Šibenske Crnice, prva malonogometna liga, treće kolo. Pa Skver je već lani napravio veliki uspjeh, znači igrao je polufinale prvenstva Hrvatske i polufinale kupa. Po meni ove godine još bolja ekipa nego lani.
i dva teška gostovanja u Zagrebu, 4 boda protiv dvije odlične ekipe, znači Futsal Dinama i Uspinjače. I što se Skvera tiče, ove godine bi možda mogu reći 3 riječi, miriše na naslov. Također nadamo se tomu, a nadamo se ovdje, poštovani gledatelji, i novom uspjehu Omble. Do kraja utakmice su nešto više od 2 minute, a ovim putem moram istaknuti 2 izvrsna rezultata naših klubova. Košarkačice Raguze u prvom kolu prve ženske lige u Gospinom polju pred 200 navijača sladale su Košarkaški klub Zagreb 77-51, a i radosna vijest za sve navijače, odnosno navijače nogometnog kluba Gošk Dubrovnik, koji su u 8. kolu treće nogometne lige skupina Jug u županijskom derbiju pred također 200 navijača na stadionu u Lapadu sladali nogometni klub Neretvu 2-1, i to pogotkom, nećete vjerovati, u 93. minuti vratara Dalibora Kristića. Toliko ovdje smo Košice. 2 minute i 54 sekunde su do kraja. Ombla protiv malonogometnog kluba Jezera s otoka Murtera vodi 1-0. Sportske vijesti uživo iz Mokošice donio vam je naš Davor Lopin. Mi nastavljamo dalje sa sportskim vijestima. Najveći međunarodni multisport događaj na hrvatskom jugu, Dubrovnik triatlon, održao se danas u gradu, a u njemu je sudjelovalo više od 180 natjecatelja iz 24 zemlje, što je povećanje za 20% u odnosu na prethodni dubrovački triatlon. Prvi vam donosimo i rezultate. U štafeti pobjedu je odnio tim Raguze u United. Srebro je pripalo Dream Teamu, dok je broncu dobio tim Dema. U disciplini Super Sprint muškarci prvo mjesto je pripalo Slovencu Janu Peterki, drugi je naš Luka Rajčević, a treći Crnogorac Aleksandar Filip. U ovoj disciplini među ženama prva je bila Silvija Jasen, druga naša Josipa Pasković i treća Neđma Fazlić iz Bosne i Hercegovine. U disciplini Sprint muškarci prvi je bio Haris Fazlić iz Bosne i Hercegovine, drugi Dejan Zidar iz Crne Gore i treći Britanac Alan Oven. Što se tiče žena, u ovoj disciplini pobjedu je odnijela Monika Peterko, drugo mjesto pripalo je Ruth Grint, a broncu je osvojila Dubrovkinja Ana Lučić. Što se tiče olimpijskog triatlona, naš Jakša Diklić osvojio je prvo mjesto, Luka Čupić iz Crne Gore je drugi, dok je Ricardo Kuhar s Hvara treći. Najbolja žena u ovoj disciplini je Ava Lee iz Velike Britanije, Jelena Tomašević iz Crne Gore je druga, te Hannah Grant iz Velike Britanije treća. Čestitamo svim sudionicima Dubrovnik triatlona. A u prvom kolu županijske futsal lige jučer su odigrane 3 utakmice. Najveću pobjedu upisao je Cavtat, koji je s čak 8-2 nadigrao Zmaja. Pridvor je s 4-1 bilo bolje od Mečajca, a Čibača je u svom premijernom nastupu u ovom rangu svladala Sokol 3-1. Preostalih 5 utakmica na rasporedu su večeras u sportskoj dvorani Osnovne škole Gruda. I dragi gledatelji, vraćamo se uživo u Osnovnu školu Mokošica našem Davoru Lopinu. Davore, je li se čujemo? Davore, čujemo li se? Davore? Davore? 1, 2, 5, 5. Lijepi pozdrav još jednom ovdje iz dvorane u Mokošici. Još minuta i 49 sekundi do kraja. Gosti s otoka Murtera su počeli u igri sa igračem vratarom. Ombla je za sada evo u posjedu lopte, ali evo sada vidimo još jednu priliku gostiju s otoka Murtera. Prekršaj na oko 7 metara. Sad ćemo vidjeti. Poštovani gledatelji, evo ne čujem stvarno ni sam sebe ovdje od navijača. Još minuta i 33 sekunde do kraja. Gosti imaju sad veliku, veliku priliku doći do izjednačenja i velikog boda. Vidjet ćemo, ostat ćemo uživo u dnevniku Dubrovačke televizije ovdje iz dvorane u Mokošici. Doslovno, evo, posljednje sekunde utakmice. I dalje su gosti u igri sa igračem vratarom. Da vidimo sad pokušaj gostiju iz prekršaja sa oko 7 metara. Velika, velika napetost ovdje u dvorani u Mokošici. Vidimo
Na nogama je i trener Omble Antonio Pjević. I evo Greda spašava malo nogometaše Omble. Minuta i 30 do kraja na semaforu 1-0 u korist Omble pogotkom iz 22. minute Tonija Draškovića. Jezera su evo i dalje, kao što možete vidjeti, jedino uživo u programu Dubrovačke televizije. U premijernom nastupu malonogometaša Omble u drugoj malonogometnoj ligi Jug u dvorani u Mokošici. Posljednje doslovno sekunde. Trebam istaknuti da je Ombla u prvom kolu bila uspješna na gostovanju u Splitu, gdje upisala, možemo slobodno reći, i povijesnu pobjedu protiv malonogometaša Bačvica. Još jedna neiskorištena šansa za malonogometaše Jezera. 58 sekundi do kraja. Ove posljednje sekunde doslovno skoro idu. Evo 50 na semaforu još. Gosti i dalje s igračem više u igri. Da vidimo sad može li udarac preko cijelog terena. Bogdanović pola metra od vratnice. 35 sekundi do kraja utakmice. Ombla ima napad. Ide, da vidimo sad, i borna tikvica s lijeve strane. Tik uz lijevu vratnicu. Ostaje 1-0. 25 sekundi je na semaforu. Ševo je pokušao ubaciti u sredinu, međutim nije pronašao tikvicu koji je zaostao par metara. Doslovno evo 10 sekundi na semaforu. Jezera imaju posljednji napad na utakmici. Da vidimo može li Omble izdržati, i može. Obrana vratara, još 5 sekundi, 3, 2, 2 sekunde. Jezera imaju još aut s lijeve strane. Svi su ovdje u dvorani osnovne škole Mokošica nestrpljivi. Ubačaj s lijeve strane, broj 18. jutak i velika pobjeda Omble ovdje u dvoranju Mokošici. Pogotkom Tonija Draškovića iz 22. minute Ombla je u drugoj hrvatskoj malonogometnoj ligi Jug stigla do druge pobjede nakon uspjeha u Splitu protiv Bačvica rezultatom 4-1 ovdje, odnosno večeras u Mokošici, slavlje 1-0. Više o samoj utakmici u ponedjeljak donosimo u središnjoj informativnoj emisiji Dnevnik. U većini krajeva pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku. Svakako više za nekoliko trenutaka u detaljnoj vremenskoj prognozi. Sutra će u većini krajeva biti pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku, a ujutro mjestimice može biti magle. Više oblaka povremeno će biti na sjevernom Jadranu, a uglavnom potkraj dana malo kiše može pasti na širem riječkom području. Vjetar uglavnom slab na zapadu zemlje do umjeren jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 11 na Jadranu između 12 i 17. Najviša dnevna od 22 do 26 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji biti pretežno vedro i sunčano, puhaće slaba do umjerena bura, a temperatura zraka iznosit će 24 Celzijeva stupnja. U gradu će biti malo oblačno, danju sunčano uz slabu buru tijekom jutra, poslije podne zapadnjak, a temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 15 do najviših dnevnih 24 Celzijeva stupnja. I sljedećih nekoliko dana na Dubrovačkom će području prevladavati uglavnom vedro i sunčano, te ugodno toplo. Puhat će slaba bura, temperatura zraka iznosit će 22 Celzijeva stupnja. Nastavit će se povoljne biometeorološke prilike slične onima iz prethodnog dana, pa će i dalje većini ljudi poboljšavati raspoloženje, a boravak na otvorenom i rekreaciju činiti ugodnima. Ipak, mjestimična niska naoblaka u Istri, na širem riječkom području i u Gorskome kotaru bi mogla uzrokovati manje tegobe kroničnim bolesnicima, a meteoropatima uglavnom kvariti raspoloženje.
Pratili ste Dnevnik. Ostanite i dalje s nama. Od 20 sati slijedi kontakt emisija Glas naroda u kojoj ste gosti upravo vi, cijenjeni gledatelji. Stoga telefon u ruke i zovite. Teme će biti aktualne i zanimljive. Hvala lijepa na pozornosti i srdačan pozdrav.